A prva tema BHT1 Uživo je oblast pravde i pravosuđa. Možemo li ispuniti uslove Evropske unije za dobijanje statusa kandidata nakon preporuke šta je sa zakonom o VSTV-u, šta je sa reformama u oblasti pravosuđa? O aktuelnim temama iz ove oblasti razgovaramo s našim prvim gostom, a sa nama je ministar pravde Bosne i Hercegovine Josip Grubeša. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama, hvala vam na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima. Evo, imenovan je glavni tužilac Tužilaštva Bosne i Hercegovine Milanko Kajganić. Je li on dobar izbor? Doduše, druge nismo ni imali. Prije svega čestitam gospodinu Kajganiću, ali čestitam i Bosni i Hercegovini jer je dobila glavnog tužitelja Tužiteljstva Bosne i Hercegovine i nada sve da je, sasvim siguran sam da je dobar izbor jer više nemamo VD glavnog tužitelja nego imamo glavnog tužitelja. Da. Čuli smo, Kajganić je danas najavio da će Tužilaštvo Bosne i Hercegovine uskoro podići neke od najsloženijih optužnica za kriminal i korupciju ikada u Bosni i Hercegovini. E sada, da li se radi o predmetima koji su već dugo u ladicama ili znate li zapravo o čemu je riječ? Tužiteljstvo u Bosni i Hercegovini je samostalna organizacija, samostalna institucija. Ja nemam uvid u njihov rad. Ono što može javnost pratiti, tako mogu i ja pratiti, ali i tekako kao i svaki drugi čovjek u Bosni i Hercegovini želim i očekujem i tražimo od Tužiteljstva Bosne i Hercegovine da se radi za ono što mu je posao, a prije svega da smanjimo broj percepcije, odnosno percepcije javnosti za organizirani kriminal i korupciju. Radi li tužilaštvo, evo ono zbog čega su na tim pozicijama, kazali ste sada da trebaju da radi ono što im je posao. Koliko su do sada zapravo oni radili svoj posao? Pa prema svim onim izvještajima koje mi imali smo priliku slušati u parlamentima ili što su glavni tužitelji podnosili pred klupama parlamentaraca, smo imali priliku čuti da se radi o vrlo malim brojkama, tako da mislim da postoji puno više prostora i da mogu oni sa svojim kapacitetom i znanjem koje posjeduju mogu daleko više napraviti. Šta je sa jačanjem prevencije i borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, uključujući pranje novca? To su teme o kojima često slušamo da zapravo tužilaštvo o tim predmetima ne radi skoro ništa. Zašto zapravo imamo tako mali broj riješenih slučajeva? Je li tužilaštvo ima pritisak politike? Pa ne vjerujem ja da tužiteljstvo ima pritisak politike. Znači nije jedino tužiteljstvo u tom lancu kada tražimo odgovornost određenih lica za pojedina počinjena kaznena djela samo u tom svemu. Tako da ono, mislim da bi trebale sve institucije koje se nalaze u tom jednom lancu traženja počinitelja kaznenih djela da bi trebale puno više surađivati i doprinijeti tom zajedničkom cilju borbe protiv korupcije, organiziranog kriminala i naravno što ste rekli pranja novca. Surađuju li zapravo dovoljno sa drugim agencijama, sa drugim tužilaštvima? Ja vjerujem da surađuju. Ono što mogu ja govoriti kao ministar pravde jest po pitanju međunarodne pravne pomoći. Tu smo mi, na tom polju smo nadležni i mi imamo svakodnevno po stotine zahtjeva naših tužiteljstva, odnosno institucija pravosuđa iz Bosne i Hercegovine prema njihovim kolegama prema vani i povratne informacije. Tako da ono, po tom se može vidjeti da oni itekako puno rade. Reforma pravosuđa tema je koja se konstantno nameće kao prioritet. Šta je po vašem mišljenju najhitnije za reformisati? Pa reforma pravosuđa u Bosni i Hercegovini je krenula 2003. godine. Znači mi smo tada dobili potpuno neki novi koncept pravosuđa u Bosni i Hercegovini. Jedan stari model smo zamijenili novim modelom i od tada traje kontinuirana reforma pravosuđa i privikavanje ljudi koji rade u pravosuđu na taj novi model rada. I ono što je sada prioritet, odnosno ključno na čemu radi Ministarstvo pravde, ali evo i mi smo i jučer poslali prema Vijeću ministara dopune izmjene zakona Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću i radimo na zakonu o sudovima Bosne i Hercegovine jer evo nemamo zaboraviti nakon što je propao strukturirani dijalog između Evropske unije i Bosne i Hercegovine o reformi pravosuđa, praktički je to palo na leđa Ministarstvu pravde da mi to samostalno radimo. Mi smo pokrenuli pitanje zakona o sudovima, odnosno da definiramo da nemamo samo jedan sud Bosne i Hercegovine, da imamo i taj apelacijsko odjeljenje, odnosno apelacijski sud ili viši sud, ne znam još kako ćemo ga zvati, ali u svakom slučaju kontinuirano radimo na usavršavanju, poboljšavanju zakonske regulative po pitanju pravosuđa. Ali evo, ako gledamo ovaj naš put prema Evropi, nije vam puno vremena ostavljeno da se pravosuđe reformiše. Bosna i Hercegovina je prije nekoliko dana dobila ovu uslovnu preporuku za status kandidata za Evropsku uniju uz ispunjavanje mnogih prioriteta koji su bili na kraju krajeva i onih 14 ključnih prioriteta koje je tražila Evropska komisija. Možemo li brzo na tom putu napredovati? Možemo li reformisati pravosuđe? Evo, kazali ste da ste uputili izmjene i dopune zakona o VSTV-u. Kada mislite da će one konačno biti usvojene? Mi kada govorimo o pravosuđu, mi moramo uvijek voditi računa da ne radimo nikakve brze i nagle poteze. Znači, to je jedan sustav koji zahtijeva vrlo predan i vrlo pažljiv rad, pogotovo kada se rade zahvati unutar zakona. Teško je definirati kada vremenske okvire, kada će nešto biti ili kada će se nešto dogoditi. Ja samo mogu govoriti o Ministarstvu pravde i onome što smo mi napravili u Ministarstvu i što kontinuirano radimo. Naravno da nije na nama jedina odgovornost prilikom donošenja zakona i jasno da mi nismo jedina karika u pristupanju Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji, odnosno da postanemo kandidat za Evropsku uniju, ali ono što je u nadležnosti Ministarstva pravde, ja dok sam na čelu ministarstva dati ću sve sa svojim ljudima koji su vrlo odgovorni, vrlo profesionalni i da napravimo sve kako bi ta zakonska rješenja bila u skladu sa evropskim normama s jedne strane, a s druge strane kako bi se i prilagodila bosansko-hercegovačkom zakonodavnom okviru. Evo, kazali ste da to se ne može tako brzo uraditi, da je to sve kompleksno, ali mnogo je prostora ostavljeno da se usvoje izmjene i dopune zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Gdje koči? Šta koči? Bez obzira što je to sve kompleksno, ako gledamo koliko je zapravo Evropska komisija ostavila prostora, znači da to ima neka ograničenja kada treba dovesti do kraja. Prije svega ja trebam reći, ali to sam puno puta i ponavljao, jest da mi ove reforme ne radimo radi Evropske unije, nego prije svega radi sebe. Jer ako Evropska unija je izgrađena na vladavini prava i na pravosuđu, jasno da mi u Bosni i Hercegovini želimo da Bosna i Hercegovina bude na temeljima vladavine prava i da na pravosuđe bude jak i čvrst oslonac svima u Bosni i Hercegovini. A koliko smo na temeljima vladavine prava? Jasno da nismo na onom nivou na kojem bi svi željeli da jesmo, ali mi moramo naći model kako da to što više pojačavamo i kako bi to bilo na što većoj razini. Ali kad govorimo o ovom zakonima što se tiče Ministarstva pravde, mi moramo prikupiti sva relevantna mišljenja. Zakoni mora biti na javnim konzultacijama. Imamo mišljenje Evropske komisije, imamo mišljenja Venecijanske komisije. Puno je tu faktora koje moramo prikupiti kako bi zakon mogla ugledati svjetlo dana. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je prije 2 godine usvojilo revidiranu strategiju za rad na predmetima ratnih zločina. Evo, tražili ste od Tužilaštva Bosne i Hercegovine da vam dostavi statističke podatke koji se odnosi na broj lica koja su pravosnažno presuđena. Jesu li vam ikad dostavljeni ti podaci i zapravo koliko je tih lica presuđeno? Kada govorimo o revidiranoj strategiji za procesuiranje ratnih zločina, moram iskazati jedno nezadovoljstvo da Vijeće ministara još nije usvojilo nadzorno tijelo. Nadzorno tijelo je njegov posao da informira Vijeće ministara o svim predmetima i stanju u kojem su svi predmeti na tužiteljstvu Bosne i Hercegovine. Tako da sve ove informacije koje mi imamo nisu do kraja relevantne i ja ih ne bi sada ovdje iznosio koji je to broj i ne bi s njima špekulirao. U svakom slučaju apeliram na kolege, mi danas smo trebali imati sjednicu i na kojoj se trebalo naći da imamo imenovanje nadzornog tijela koje bi nas informiralo. Evo, da nam kažete zapravo i zbog čega nije danas održana sjednica Vijeća ministara i hoće li Vijeće ministara zasjedati još u ovom mandatu? Sjednica nije održana zato što je zamjenica predsjedatelja, gospođa Turković, rekla da nisu ispunjeni neki njeni uvjeti, odnosno nisu stavljene neke točke na dnevni red koje ona tražila i zbog toga neće prisustovati današnjoj sjednici ni ona niti jedan drugi bošnjački ministar. To je bio razlog, a sad hoće li se ponovo održavati sjednice po poslovniku, s obzirom da smo danas imali sjednicu, bio je kvorum, ali nisu bili prisutni ministri iz jednog naroda. Poslovnik kaže da imamo rok 3 do 7 dana, da se ponovo probamo dogovoriti, sastati i kako bi se sjednica ta mogla održati. Evo, kada je oblast demokratije u pitanju, posebno kada je riječ o održavanju izbora u skladu sa evropskim standardima, gdje smo tu, gospodine Grubeša? Evo, čekamo još uvijek izborne rezultate, o izbornim prevarama se sve glasnije govori. Jesu li nametnute Šmitove izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine i Ustava Federacije Bosne i Hercegovine bile dobar potez? Pa mi sad, kad govorimo o nekakvim nametnutim izmjenama izbornog zakona, samo se sjećamo ovih sad nedavnih nametnuti, ali nemojmo zaboraviti da visoki predstavnici su u prošlosti itekako imali praksu nametanja izmjena izbornog zakona i nekima je to tada odgovaralo. Ja nisam pobornik bilo kakvih nametanja, ali ne možemo biti tu selektivni, ne možemo govoriti on je lopov, držite lopova, nikada, ali s obzirom da mi u Bosni i Hercegovini teško se dogovaramo, imamo situaciju koju ja ne podržavam, ali evo nam se događa, da nam visoki predstavnici nameću neke izmjene koje sad u ovom trenutku možda ne odgovaraju jednima, ali ja bih rekao u drugom... Odgovaraju li HDZ-u? Ne odgovaraju ni HDZ-u, jer mi i dalje nemamo Dom naroda kao Dom naroda, nego imamo i dalje Dom kantona, što presuda Ljubić itekako je osporavala. Tako da mislim da bilo kako nametanje nije rješenje. Mi u Bosni i Hercegovini imamo pametnih glava, trebali bi se sjesti, sastati i naći neka rješenja koja su dobra za Bosnu i Hercegovinu. Evo, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić uputio je Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine zahtjev za ocjenu ustavnosti izmjena Ustava Federacije Bosne i Hercegovine koje je nametnuo Kristijan Šmit. Podržavate li ovu odluku Komšića? Ma ja gospodina Komšića ne podržavam ničemu, već sam ja ranije govorio da je on uzurpator pozicije hrvatskog člana predsjedništva i ne bi o njemu ništa komentirao, ali njegovo je pravo kao i svakoga drugoga da predlaže ili podnosi bilo kakve apelacije koje smatra da bi trebao podnositi. Je li po vašem mišljenju velika disproporcija kada je u pitanju vrijednost glasa u pojedinim kantonima? Malo čas ste rekli da još uvijek imamo u Domu naroda kantone. Ako govorimo o Domu naroda, znači ne možemo govoriti o disproporciji glasova. Znači to je predstavljamo narode. Mi imamo situaciju da ako govorimo o nekakvim europskim vrijednostima, da imamo 2% Nijemaca u Belgiji i oni predstavljaju narod u Belgiji. Znači nije bitan broj za konstitutivnost, nego je bitno da su ti izabrani predstavnici. Ako mi govorimo, evo često se spominje Goražde kao primjer gdje žive 24 Hrvata i oni daju jednoga predstavnika u Dom naroda. Mi ne bi ništa imali protiv da ta 24 Hrvata izaberu svoga predstavnika. Jer evo da vam povučem jednu paralelu. Sad se puno špekulira u javnosti vezano za formiranje vlasti sad nakon izbora, ko će s kim i kako. I svi govore Hrvati će izabrati s kim će ići u vlast. Znači, to je riječ koju mi itekako preziremo u političkom diskursu. Znači, Hrvati ne vole birati nikome, niti želimo mi da nama neko bira naše predstavnike. Evo, potpisnici deklaracije ustavnim i drugim reformama Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji iskazali su nezadovoljstvo zbog odluke visokog predstavnika Kristijana Šmita kojima je izmijenio izborni zakon i ustav Bosne i Hercegovine. Ipak ne slažu se svi sa potpisnicima ove deklaracije. Kolega Dario Drmać je pratio danas ovaj događaj, pa evo da vidimo šta su kazali pojedinci. Potpisnici deklaracije o ustavnim i drugim reformama na putu BiH ka Europskoj uniji jasno su na današnjoj preskonferenciji iskazali kako nisu zadovoljni odlukama visokog predstavnika Kristijana Šmita o izmjenama izbornog zakona, izmjenama Ustava Federacije. Svjesni su, kako kažu, nužnosti suradnje između Ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini i organizacija civilnog društva, ali za njih je apsolutno neprihvatljivo da se tijekom izbornog procesa mijenjaju izborna pravila. Kako kažu, razočarani su što Ured visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini nije razmotrio njihove prijedloge i modele u kontekstu mehanizama koji se tiču deblokade Federacije Bosne i Hercegovine, načine izbora delegata u Dom naroda, izbora predsjednika i potpredsjednika Federacije, te imenovanje sudija Ustavnog i Vrhovnog suda Federacije BiH. Oni smatraju da je Ured visokog predstavnika i sam visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit ovakvim odlukama u potpunosti dao na snazi jačanju etničkog koncepta u odnosu na građanski, što kažu je potpuno u suprotnosti sa stavovima za koje se oni zalažu. Evo izjava. Mišljenja smo da UHR treba zadržati do ovog nivoa izmjene Ustava Federacije i izbornog zakona, jer ostali dio odluke koji se odnosi na promjenu broja delegata u Dom naroda nije prihvatljiv. UHR nije ponudio niti jedan pravno valjani argument povećanja broja delegata u Dom naroda i ovaj dio odluke može se tretirati kao promjena izbornih pravila u toku izbornog procesa. Odluka gospodina Šmita o povećanju članova Doma naroda nosi u sebi određene opasnosti, kada je u pitanju dalje etničko razvajanje, dalje etničke podjele, ali isto tako otvara i prostor multietničkim strankama da se zabrinu za svoj status u onim dijelovima gdje ih do sada nema, a nekada ih je bilo. Naravno, ne možemo mijenjati odluke visokog predstavnika, ali u razgovoru s gospodinom Šmitom jasno je bilo da je ovaj dio odluke koji se tiče povećanja broja delegata Doma naroda političke naravi. On nijedan argument pravni nije nama stavio na stol zašto je povećao broj delegata. To uopšte nije bilo potrebno. Ipak ne slažu se svi sa potpisnicima deklaracije o ustavnim i drugim reformama, da čujemo izjave oprečnih i drugih stavova. Ono što je ključna činjenica, što svi ti akteri u političkoj utakmici koji se čak pojavljuju sa takozvanog nevladinog sektora zaboravljaju da Bosna i Hercegovina ima međunarodni ugovor koji je definirao unutarnje odnose i on ima međunarodni karakter i njega se ne može mijenjati pustim željama samo jedne od strana, ne naročito od predstavnika nevladnih organizacija. Što je odluke visokog predstavnika koji je spriječio mogućnost blokade koji su koristili određeni predstavnici hrvatskih stranaka, dakle sad zapravo ona ne postoji. Dakle, tvrditi da se tu radi o etničkom cementiranju Bosne i Hercegovine je smiješno samo po sebi. Dakle, treba znati kako je nastala i Federacija Bosne i Hercegovine. Dalje navode kako će u procesima koji su pred njima fokus staviti na provedbe presuda Suda za ljudska prava, harmoniziranju uloge i nadležnosti domova u oba entiteta i na nivou Bosne i Hercegovine, jasno definirati prava predsjednika i potpredsjednika u oba entiteta, te konačno Ustav mijenjati u kontekstu europskog puta BiH, što je prema njihovom mišljenju Ured visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini propustio. Za BHT1 uživo, Dario Drmać. Evo, ministre, čuli ste što kažu pojedini potpisnici deklaracije o ustavnim i drugim reformama Bosne i Hercegovine. Šta kažete, vaš komentar na njihova razmišljanja? Moj komentar da svako može raditi u Bosni i Hercegovini u jednoj demokratskoj slobodnoj zemlji šta hoće, pogotovo nevladine organizacije, tako da mislim činjenice su tu. Bosna i Hercegovina je suverena zemlja, ima počiva na zakonima, demokratskim principima, tako da ne vidimo ovdje potrebu za bilo kakvim komentarom. Kada je riječ o formiranju vlasti, koliko ste upućeni u aktivnosti vaše stranke HDZ-a Bosne i Hercegovine? Hoćemo li dobiti vlast na vrijeme? Ja vjerujem da ćemo dobiti vlast na vrijeme. Ja nisam član predsjedništva stranke, znači nisam u užem stranačkom tijelu, tako da ne znam do kojih je se faza došlo. Moje je da radim posao ministra. A da li znate koju ćete vi funkciju obavljati? Neki govore da ćete biti na čelu Vijeća ministara. Ne znam koju ću ja funkciju obavljati. Znači, HDZ ima jako kvalitetnih ljudi i bez obzira koja god osoba dođe na čelo Vijeća ministara, a u svakom slučaju ovaj put je red na Hrvata, da bi ga trebao HDZ predložiti. Evo, moram vas pitati kako funkcioniše državni zatvor u istočnom Sarajevu. Nije bilo para kada je otvoren, nije bio u svojim budžet. Kako sada stvari stoje sa funkcionisanjem? Nažalost, veliki nas je problem pratio i u izgradnji i kasnije i formiranju te institucije državnog zatvora, ali evo nakon 2 godine možemo reći da on funkcionira u najboljem mogućem redu i ono što, evo, nažalost moramo reći da je popunjen do kraja. Znači tu nam ne fali? Tu nam ne fali kadra, već imamo, evo, svi su nam... A ni zatvorenika? A ni zatvorenika. Mi smo uputili jednu inicijativu prema Vijeću ministara da vidimo kako bi mogli proširiti kapacitete, možda otvaranjem još jednog zatvora, ali evo vidit ćemo u kojem će to smjeru dalje ići. Nedavno je u fokus javnosti došao i pravilnik o registraciji vozila iz Ministarstva saobraćaja i komunikacija Bosne i Hercegovine. Inspektori su otkrili niz propusta u ovom novom pravilniku o registraciji vozila. Moram vas pitati, je li ministar Vojin Mitrović kršio zakon? Iskreno, Ne znam da li je kršio zakon ili nije. Znam da ne volite da se to kaže riječ ne znam kad vam gost dođe u studio, ali moram biti iskren i reći da je Upravna inspekcija Ministarstva pravde samostalna u svom radu i da im je ministar pravde drugostupanjski organ, tako da eventualna žalba na rješenje Upravne inspekcije Ministarstva pravde dolazi meni i tad ću se ja moći podrobnije upoznati sa tim materijalom. Može li zapravo ministar ili neko ko je na važnoj poziciji, ako se dokaže da je prekršio zakon, ostati na toj poziciji i dalje? O ovom pitanju vidjeli smo da je Transparency International Bosne i Hercegovine podnio krivičnu prijavu protiv ministra. Pratili ste cijelu situaciju, znate o čemu se radi. A evo, nevezano za ovaj slučaj, a i kada je riječ o ovom slučaju, znači može li neko ko prekrši zakon obnašati funkciju koju obnaša? Po vašem mišljenju. Bosna i Hercegovina ima zakonodavstvo kako ima. Ono je vrlo slično zemljama Europske unije i jasno da svi oni prekršitelji zakona moraju odgovarati pred zakonom. I to je ono za što se i ja zalažem kao ministar pravde i vjerujem da svi političari u Bosni i Hercegovini, ali kompletna javnost bosansko-hercegovačka, želi da Bosna i Hercegovina bude vladavina zakona, a ne da bude nekakva anarhija. Šta je po vašem mišljenju najveći uspjeh tokom vašeg ministarskog mandata? Šta su postignuća ministarstva koje možete da izdvojite sada na kraju mandata? Pa kad govorimo o ovome mandatu, drugom kojeg je nažalost obilježila korona i imali smo jedan zastoj u radu Vijeća ministara, nazovimo ga tako, ili bolje rečeno u jedan usporeni rad, mislim da je najveće postignuće koje mi još uvijek ne znamo do kraja cijeniti jest da bez obzira što evo Bosnu i Hercegovinu mnogi se trude da više vole ili manje da vole, nadležnosti su podijeljene, naravno jasno definirane Ustavom u Bosni i Hercegovini, ali evo mi smo uspjeli napraviti jednu instituciju kao Ministarstvo pravde na državnom nivou i ta institucija je malo prije spomenuti državni zatvor i s njim se itekako ponosimo. I evo, s obzirom na to da se bližimo i kraju ovog našeg razgovora, moram vas pitati, zaboravila sam na ovo pitanje koje je važno, a to je da Bosna i Hercegovina ima usaglašen sporazum sa Srbijom i Hrvatskom o izručenju optuženi za krivična djela. E sada, kako to funkcioniše u stvarnosti i može li se ovaj sporazum unaprijediti? Svaki sporazum se može unaprijediti, to bez daljnjega, ali moram vam reći da mi itekako dobro funkcioniramo kao susjedne zemlje i rekao sam na početku negdje razgovora da mi dnevno stotine različitih akata razmjenjujemo među pravosudnim institucijama, tako da mislim da do sada je bila suradnja jako dobra. Mi imamo čak i osobne kontakte i sa ministrima jedne i druge zemlje i s te strane ne vidim nikakav tu problem, a u svakom slučaju prostora za unapređenje ima i uvijek će biti. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, evo i što ste došli i bili naš gost. Hvala i vama na pozivu i pozdrav vašim gledateljima.